još jednom. Ovo je jedna lijepa tradicija koju nastavljamo, da započnemo ovu staru godinu sa večerom ovdje u Kosnici sa beskućnicima, sa osoba koja nema problem glavom, tako da je to nešto ću uvijek nastaviti koliko god mogu kao gradonačelnik. Nakon toga idem obići hitne službe koje danas rade, to su prije svega hitna pomoć, vatrogasci, policija i na kraju dočekati novu godinu na trgu sa građanima. Zaželim ti sve najbolje u 2023. godini. Ostalo sve standardno naš način rada. Znači, bila je isto jedna ozljeda pirotehnička, 30 godišnje dječje. Sad ću, ne znam sve detalje, ali bilo je prijavno. Gdje je to bilo, u kojem dijelu rada? A ne znam to. Ne znam, te detalje ne znam, to je išlo iz jedne bolnice u drugu bolnicu. Ali to je nešto što je ovako dosta u našoj jedini. Znači vi primite sve pozive ovdje, ja li vam razdraštavate? Ovdje iza mene rade liječnici koji primaju pozive i onda meni dođe odmah poziv na ekran i ja radim. Evo, to je sad. Evo. To je live. To je ovo što ste vidjeli. Zagreba na posjeti, isto tako zahvala predsjedniku gradske skupštine i svim suradnicima. Koristim priliku da kažem da je evo, tijekom protekle godine stanje sigurnosti na području policijske uprave Zagrebačke, odnosno na području grada Zagreba i Zagrebačke županije bilo povoljno i dobro. Isto tako bilo je dobro i zadovoljavajuće stanje kretanja kriminaliteta, stanje javnog reda i mira, stanje sigurnosti u cestovnom prometu. Bilježimo manje kaznenih djela, znači ukupni kriminalitet je u padu, bilježimo bolju učinkovitost policije u rješavanju kaznenih djela. Kad je u pitanju opći kriminalitet kao najmasovniji kriminalitet, što je jako važno za sve građane, on je također u padu. Nemamo teških kaznenih djela koja nisu riješena, tijekom godine zabilježimo 7 ubojstava koja su riješena. Ali se ne šali, bilja broj. Govoriš to? Mene se brinjava kad može jedna bila broj 2. Je morao teke za bolje, to je ona naša četica da ćemo dostati. Prezentaciju. Isto tako tradicionalnu prezentaciju. Ne što ovo je za timpica, pa nije loša operativa. Samo što je malo stol je malo za vertikalno, ovo je nas vertikalno razmijenije. Za nas malo ovaj. Tako, 80 požara objekta, to je u prosjeku smo, znači to je prosječna godina. 100 požara automobila, također u prosjeku, znači kao što kaže, uvijek zavisi o stanju u hrvatskom podzemlju, ne mislim na kanalizaciju, već na okruga. 804 požara otvorenog prostora. Prosječna statistika organiziranog kriminala. Pa ja bih rekao da. 221 prometna nesreća koje smo sudjelovali, znate da je to veliki dio našeg posla. 22 spašene, direktno spašene osobe ove godine. U prosječnoj godini mi spasimo između 20 i 60 osoba, ove godine 22. Znam da će me pitati za mačke, da, spasili smo mačke. Ove godine smo iz pomoću policije, skidanje lisica ljudima policiji zapravo ove lisice pri privođenju elektronskih aktivnostima, tako da smo imali sjedne lisice iz pomoći policiji. Policije uvijek kad dođu kod nas, slikaju se ovdje, oni su gori nego mala djeca kad dođu. Slikaju se s nama, oblače opremu i to. I to je ta ljubav između nas i policije traje. Naša djeca su, ne znam, ono, sve su posebnije, tako da smo ove godine imali. Da, dijete se je stavilo lisice na nogu, ali ulaz za ključ je samo sa jedne strane, tako da kad zatvorite, onda nema više, nije bilo više ovo mogućnosti. Da, djeca su, ono, imali smo požar u policijskoj postaji, nažalost, na sreću nije bio veliki, pa nismo uspjeli puno slikati. Pomagali smo policiji čak i pri otvaranju ovih bankomata, nisu uspjeli sami otvoriti nakon za uviđaj. Pa su bili kune. Ali evo, šalo na stranu, policija zaista radimo često i puno surađujemo i
Ove godine smo čak imali situaciju da je bilo pucano dok smo bili na intervenciji, onaj poznati slučaj o Sesvetama. Meni je zanimljivo ovaj taj izvadak iz naše operativne baze, gdje ovaj operativni javlja kolegama na intervenciji, radi se o požaru automobila, i čuje se pucnjava i onda je napomena pod pucnjavom, mislimo na obračun s vatrenim oružjem. Kao import da se svaki slučaj.